Već tri stoljeća mladi i odrasli očevi i majke sklapaju ruke i mole pred licem čudotvorne Gospe Sinjske. Već tri stoljeća naraštaj prenose istinu o slavnoj Gospinoj pobjedi nad Osmanlijama u kojoj je čudesno obranjen Sinj i Cetinska krajina. Milosni događaj započinju godine 1687. kada su fratri iz Rame pred najezdom Turaka s katoličkim pučanstvom pobjegli u Cetinsku krajinu, uzevši sa sobom najveće bogatstvo koje je njihov samostan tada imao, sliku Majke od milosti. Kad su fratri došli, znači počeli su tu graditi samostan i crkvu i nije trebalo dugo čekati, ogromna turska vojska predvođena tada najsposobnijim vojskovođom Mostarcem Mehmetom Pašom Čelićem su se organizirali i u ogromnom broju, kao što imamo najnoviji podatak iz arhiva u Veneciji, radilo se o 86.000 turskih vojnika koji su tada pokušali osvojiti ovaj dio tadašnjeg katoličkog svijeta koja je bio većinom pod upravom Venecije. Nasuprot brojnoj turskoj vojsci bilo je svega 700 sinjskih branitelja. 8. kolovoza godine 1715. započeo je juriš na Sinj. Topovska paljba nije prestajala, a zidine su počele popuštati. Kroz to vrijeme fratri i svi koji se nisu borili molili su pred slikom Majke od milosti. I svih 7 dana, kao što piše turski kroničar, vojnici su turski svaku večer vidjeli kako zidinama grada Sinja hoda žena sva u bijelome puna svjetlosti. Između 14. i 15. kolovoza, znači oči blagdana upravo Velike Gospe, da odjednom u noći nastaje panika ogromna među tom silnom turskom vojskom, počinju bježati, zahvaća ih bolest srdobolja. Tada ta šačica branitelja iz tvrđave izlaze kao pobjednici, ali su bili svi uvjereni da to što se dogodilo s Turcima u toj noći, da je to zapravo Gospina zaštita. Oduševljeni slavnom pobjedom, venecijanski vojnici od vlastite plaće dali su izraditi krunu za Gospinu sliku, a kao vječni zavjet odanosti i poštovanja, Sinjani su utemeljili vitešku igru alku. Tako posljednjih 300 godina, prve nedjelje u kolovozu oživljuju slavnu Gospinu pobjedu. U to vrijeme takvih viteških igara igralo se ovdje po Dalmaciji pa i po Veneciji. Međutim, vrlo je zanimljivo da na svim prostorima kroz ovih 300 godina nigdje ta viteška igra nije se sačuvala, nego ovdje kod nas u Sinju, a za mene je to osobno ta zahvala koju su ti ljudi počeli trčati tu vitešku igru alku, da je opet izišla iz te slavne pobjede pod Sinjem uz Gospin zagovor. Bez vjere nema ni alke. Alka nije samo igra i ne moramo je promatrati kroz igru. Ona simbolizira vjeru, povijest, kulturu, nacionalni ponos, sve što jedan narod treba da ima. Alkar, rođeni Cetinjanin, poneviše mora biti častan i pošten čovjek. Mora imati oko sokolovo i čvrstu desnicu, jer alku gađa u punom trku drvenim kopljem sa željeznim vrhom, a slavodobitnik je onaj koji u tri trke skupi najviše punata. I ovo viteško junaštvo može biti primjer svima nama u politici. Svima nama koji vodimo državu, da radimo zajedno, imamo svoje razlike, ali budemo junaci i budemo vitezovi u očuvanju tekovina, sloboda i interesa naše domovine. Imajući u vidu tri slavna stoljeća, posebno je bila ovogodišnja jubilarna alka. S 8 osvojenih punata, slavodobitnik je postao mladi alkar Frano Ivković. Pa općenito mi je čast da tu sudjelujem, a pogotovo ovo, ne mogu pisati ovu čast još da sam slavodobitnik i pogotovo jubilarni 300. alki. Mislim da je Gospa draga u tome sve mi pomogla da postanem slavodobitnik. Sa Gospom Sinjskom je sve počelo i sa Gospom Sinjskom sve ide ovo. Uzijem blagoslov i njenu zaštitu kroz cijelu našu povijest i 300. alku, mi smo skupa s njom, nju zagovaramo, njoj se obraćamo i njoj se zavjetujemo. Brojni hodočasnici svih proteklih godina revno časte sliku čudotvorne Gospe Sinjske, čemu svjedoče i brojni zavjetni darovi kojima su je okitili u zahvalu za svaki zagovor. Nježno lice, blagi pogled koji uvijek gleda prema zemlji, koji uvijek gleda i pazi na molitve i osjećaja ljudi, koji sudbine ljudi koji tu dolaze, u tim očima znači uvijek se može pronaći pomoć za svakidašnji život. Od mali nogu smo s mamom išli u Sinj na noge, to je neopisivo i uvijek se vraćamo i molimo i to je naša majka. Tako da častim
već sigurno 35 godina. I sve što sam zaželjela, to mi Gospod učinio. Pomogla mi je u svakim mojim poteškoćama, u nevoljama. I svake godine hodočasno. To je nešto što u biti pokazuje autohtonost, znači i što nas vezuje i što svjedoči o nama kao Hrvatima, jel, na najbolji mogući način. A Gospodina je sve. Ona nas čuva, ona je naša zaštitnica, ona je majka. S tim smo sve rekli, sigurno. Blažena Djevica Marija proslavlja Boga i u jubilarnoj 300. godini milosne pobjede još više nas uvodi u otajstvo našega života. Čovjek oslonjen na svoga stvoritelja, siguran je u svim prilikama i neprilikama svojih dana, a Gospa i dalje pruža svoju moćnu ruku.